gradimo kroz nacionalni plan oporavka i otpornosti 3 vrtića i nadograđujemo 2 vrtića u dijelovima grada u kojima su ti vrtići sami time i potrebni. Što se tiče osnovnih škola, kao što znate, postoji natječaj nacionalnog plana oporavka i otpornosti Ministarstva znanosti i obrazovanja, gdje ćemo prijaviti naše osnovne škole, jer u ovom trenutku od 21 osnovne škole u gradu Osijeku 10 osnovnih škola ide u jednosmjensku nastavu. Mi želimo da sva djeca na području cijelog grada ide u jednosmjensku nastavu. Sada radimo projektiranje i kad završimo projektiranje, omogućit ćemo svoj djeci da mogu ići u jednosmjensku nastavu, a također ćemo u većini osnovnih škola graditi i nove sportske dvorane za našu djecu. Grad Osijek će također vrlo brzo krenuti i sa izgradnjom centralne kuhinje, jer želimo da sva djeca imaju isti dan, isti obrok, jer u ovom trenutku ovisimo kako koja škola ima kuhinju, koliko ima bolju kuhinju, onda imaju bolje uvjeti. Mi želimo da sva djeca idu u jednosmjensku nastavu, da sva djeca znaju što jedu, kako jedu, da sva djeca isto jedu. Nažalost, 3 vatrogasca su stradala, jedan teže, 2 lakše. Ono što je bitno da u vodovod i odvodnju nije ušlo ništa plastike, konstantno smo izvještavali građane o tome, ali isto tako i po pitanju kvalitete zraka koju smo redovito mjerili, izvještavali. Ja se tu moram zahvaliti gradonačelniku Tomaševiću koji je nazvao, ponudio pomoć, te je ekipa iz Nastavnog zavoda za javno zdravstvo Andrija Štampar iz Zagreba došla sa svojim uređajem i mjerila našu kvalitetu zraka koju smo mi javnosti onda također bili prezentirali i smatramo da imamo tu određeno iskustvo. Grad Zagreb također ima nekih iskustava i mislimo da taj sustav možemo iskustveno još više poboljšati na našim lokalnim razinama. I treća tema je bila tema digitalizacije. Ja to već govorim 2 godine u trenutku preuzimanja grada. Grad Osijek je po pitanju digitalizacije od 4 velika grada, jer smo i gradonačelnik Tomašević i ja, članovi inicijative 4 grada, došao, to jest u tom trenutku je bio na najnižoj razini. Mi smo razgovarali sa Zagrebom i sa Rijekom i sa Splitom, povukli neka njihova iskustva. Ono što možemo najaviti našim sugrađanima je da će do kraja ove godine biti gotova javna nabava, izrađujemo aplikaciju. Početkom iduće godine će ta aplikacija biti gotova. Ona će uvelike pomoći i poduzetnicima i građanima grada Osijeka, jer papirologije koje su se do sada nosile u grad se više neće morati, moće se sve preko jedinstvene aplikacije, plaćanje računa preko jedinstvene aplikacije, obavijesti iz gradske uprave preko jedinstvene aplikacije, zakup javne površine preko te aplikacije, prijave na razne poduzetničke potpore preko te aplikacije, tako da ono što želimo, želimo, kao što znate, po odvajanju otpada smo otišli najdalje, želimo biti zeleni i digitalni grad, što je EU i u narednom periodu i zastupa. I moram reći, evo, ovo je sad treći grad od ovih velikih gradova koje smo sa delegacijom bilateralno posjetili u zadnjih godinu dana. Bili smo u Rijeci na bilateralnom sastanku sa gradonačelnikom Rijeke i sa njegovim timom. Isto tako u Splitu na bilateralnom sastanku sa gradonačelnikom Splita i njegovim timom i sada sa gradonačelnikom Osijeka i njegovim timom. Unatoč tome, uz te bilateralne sastanke još imamo i tu inicijativu 4 grada, gdje onda sva 4 grada zajedno sa našim timovima razgovaramo o ovim temama zelene tranzicije, digitalizacije, te isto tako svim drugim srodnim temama koje su nam bitne za razvoj grada. A mi isto tako mogu reći da smo jedan novi vrtić otvorili, još 4 nova vrtića planiramo otvoriti do kraja ove godine, tako da znatno povećavamo tih kapaciteta i isto tako iz NPO-a kao i Osijek ćemo nekoliko još vrtića izgraditi sljedeće godine, a još nekoliko desetaka vrtića zapravo u planu. A što se tiče jednosmjenske nastave, tu grad Zagreb ima možda i najveći izazov u odnosu na cijelu Hrvatsku, jer ne samo da smo imali škole, dobar dio škola u 2 smjene, nego smo čak imali i škole u 3 smjene. Tome smo bili jedini u Hrvatskoj, tako da je ogroman napor koji trebamo napraviti da idemo prema svim školama u jednosmjenskoj nastavi, ogromne kapitalne investicije i tu se smo pripremili projekte i razmjenjivali smo iskustva vezano za natječaj koji je u tijeku, kako bi vezano za uvjete, vezano za izazove, da prilagodimo tu dokumentaciju i da možemo povući taj novac iz nacionalnog plana za oporavak i otpornost. Isto tako, digitalizacija je jedna tema koja, gdje ni mi u Zagrebu nismo bili zadovoljni sa razinom, iako smo imali dosta digitalnih usluga, isto tako idemo u brojne nove projekte i tu isto tako učimo jedni od drugih. I to je nešto što će unaprijediti i uslugu za građane, ali će ono što je najbitnije unaprijediti cijelu efikasnost
zapravo gradske uprave, tako da ćemo ona puno biti responzivnija i efikasnija, puno će projekti ići brže, jer doista ono, svi smo slijedili situacije gdje papiri i potpisi kao da smo u 20. stoljeću idu čak poštom iz jednog ureda u drugi ured, kao da smo, ne znam, ne znam ni svi metaforu dobro za to, kao da smo na sjevernom polu. A s druge strane, ono što me jako veseli isto tako je da vidimo konkretne projekte, kao što je gradonačelnik Radić rekao, mi smo jedina dva grada u Hrvatskoj koji imaju tramvaje kao javni prijevoz, i tu se događa znatna ulaganja i u gradu Zagrebu i u gradu Osijeku. Povučit ćemo novac iz EU sredstava, iz EU fondova vezano za kupnje novih tramvaja, ali isto tako je ono što je ključno, je unaprijediti cijelu tramvajsku infrastrukturu. I to je naravno jako težak zadatak, s obzirom da to remeti mnoge onda prometne i druge tokove. Međutim, mora se to napraviti jer jednostavno je ta infrastruktura desetljećima zapravo zastarjala. Pa ćemo to malo vidjeti, taj projekt, kako ih to Osijek radi. S druge strane, ono što isto tako svi dobro znaju, da Osijek ima sada najmoderniji stadion u Hrvatskoj, a da Zagreb treba izgraditi dva stadiona, jedan Kranjčevićev, gdje smo na dobrom putu da uskoro počnu radovi, a drugi je ovaj Maksimski stadion koji bi trebao biti oko 35.000 mjesta, gdje još uvijek rješavamo imovinsko-pravne odnose i želimo vidjeti isto tako malo još više naučiti o cijelom modelu i uopće kako funkcionira, koji su standardi. Isto tako jako pazimo da i naši novi stadioni zadovoljavaju najviše kategorije UEFA, ali ne samo četvrte kategorije UEFA, nego i sve druge standarde koji su potrebni za moderni nogomet, kako bi jednostavno napravili isto tako iskorak i u ovoj sportskoj infrastrukturi koji se u Zagrebu, a i u Osijeku do sada, evo, nije dogodio isto tako dugi niz godina.